Pozdrav ljudi, danas ću vam pokazati kako da napravite vašu koju bilu sliku. Evo, ovo je moja. I samo uđete u vaš Google, kucate neko ime, evo ja sam ukucao gamer. I sačekamo dok uđe. Sačekat ćemo malo. I ljudi, evo nas ušlo je. Sada, nešto tu piše, vi možete koju bilu sliku subscriber ili nešto. I uđete ovdje gdje piše web, ovdje pored slike piše. Uđete tu slike. I sada sačekat ćete dok uđe. I na primjer evo ovu sliku. Samo ovako ljudi izađete i prebacite ljudi ovu sliku tamo ljudi. Evo na primjer ovo, ajde. Evo ovo, čekajte. I onda će vam se to pojaviti. I vi ako hoćete izađete, ako nećete ne morate. I samo stisnite desni klik. I ovdje set as desktop. I tu. Evo je vaša slika. Ali ja neću, ja ću nositi moje ime. I to je to ljudi bilo što se tiče ove epizode, mislim da sam mnogo pomogao oko slike. Ono je bila bez veze ljudi, ovdje ono. To je bez veze. Ali evo još jedan klip za vas, kako imati, možete i subscribe, čekajte, možete subscriber koju hoćete ljudi sliku, ali ne možete imena. Imena ne možete. Naprimjer, tvoje ime, vaše, tako to. I to je to ljudi za ovu epizodu. Subscribe, lajkujte i pozdrav.